Večeras imamo prigodu otvoriti izložbu Županija kroz vaš objektiv. To su fotografije koje su stizale na natječaj u Županiju i objavljivane u županijskom prilogu jednom mjesečno u Novom listu. Svaki prilog, dakle mjesečno su proglašavani pobjednici, prvo, drugo i treće mjesto i sada su ti pobjednici ovdje na ovoj izložbi i još i dodatak oni uspjeli i dobrih fotografija. Dakle, sve fotografije tematski su vezane za prostor Primorsko-goranske županije i sada je nova komisija, novo prosudbeno povjerenstvo trebalo odabrati najbolje. U tom povjerenstvu je radio gospodin Slaven Hrvatin iz Županije, gospođa Ingrid Jerković, tajnica fotokluba Rijeka i ja sam u ime Fotosaveza Primorsko-goranske županije. Pokušali smo odabrati fotografije, ne samo po onoj estetskoj mjeri, iako je ona strašno važna i bitna u konačnici, ali je važno da vidimo kako se ta tema interpretira kroz prostor fotografske slike. Pa prvo nagrađeni ima jedan prekrasan pejzaž, jedan prekrasan ambijent Krka, prostor kopna koji se protože preko mora, perspektiva preko mora, otočića do otoka i negdje u daljinu. Ona nosi svu simboliku u sebi te perspektive ili budućnosti, nosi sličicu pravog primorskog mjesta u kojem se život vidi. Dakle, sve ono što treba da ima danas jedan prostor u ovom svijetu kakav jeste danas. Odlučili smo pokrenuti natječaj kojim ćemo mi nekako otvoriti oči, skinuti pogled s mobitela i prestati toliko juriti po gradovima i krajevima i pogledati kraj oko sebe novim očima i ugledati naše ljepote i sve ono lijepo što naš kraj može ponuditi. Pokrenuli smo foto natječaj u kojem je sudjelovalo u protekloj godini jako puno autora, neki od njih sa jednom ili dvije fotografije, neki su sudjelovali na svakom natječaju i tako ćete vidjeti dvoje autora ovdje koji imaju po četiri fotografije koje su ušle u konkurenciju najljepših. Do sada smo te autore poznavali samo u digitalnom svijetu putem elektroničke komunikacije. Neki od njih su danas i s nama i drago mi je da će ih moći upoznati ovako u analognom svijetu. Ja se svakako zahvaljujem svim fotografima koji su sudjelovali u ovom natječaju, koji su na jedan najbolji mogući način prikazali tu ljepotu raznolikosti naše županije, da li se tu radi o ovom plavom dijelu, o moru, obalu, priobalju, otocima ili o zelenom dijelu, onom zelenom srcu naše Hrvatske. Svakako slike su, fotografije su vrlo zanimljive i ja se svima zahvaljujem. Nadam se da ćete i u buduće odazivati se našem natječaju. Velika zahvala i Novom listu što ste uključili ovaj naš natječaj i ja vjerujem da će i u buduće upravo stranice Županijske kronike krasiti ovakve fotografije. Pa, iznimno sam zadovoljan, ovo mi je prvo pojavljivanje ovako javnosti, iako fotografiram već od malih nogu. Ovo smo bili u jednoj šetnji supruga, pas i ja, i stvarno smo doživjeli taj sukob mora i kamena ovdje, ko što se komentirali na ovom listu. Ova vječita borba između mora i kamenja, razbijanje od te hridine, baš me impresionirala i zato smo bilo je jedno 50-60 fotki, ova mi se čini da je jedna bolji, tako da, baš sam zadovoljan sa ovom crno-bijeloj formatu, tehnici još izražajnije, ja mislim. Iako je nebo bilo ovako tmurno, ko što i da je u boji ne bi bilo puno razlike, ali jako mi je drago, imam tu još jednu, ali ova mi je posebno drago, baš mi je drago da je uspjela.